Danas smo ovdje na provedbi realizacije jednog vrlo bitnog projekta u sklopu modernizacije željezničke infrastrukture. Kao što znate, što više puta naglašavam, mi smo u ovoj 2022. godini imali realizaciju i ostvarenje velikih prometnih projekata od Pelješkog mosta, dovršenja 5C koridora i čitavog niza drugih projekata koje uspješno provodimo. Obnova željezničke infrastrukture je ključan projekt i projekt koji će zapravo obilježiti sljedećih 10 do 12 godina kad govorimo o prometnoj infrastrukturi. U tom smislu sva sredstva koja su nam na raspolaganju iz Europske unije, nacionalna sredstva, kreditna sredstva će najvećim dijelom biti usmjerena ka realizaciji i obnovi željezničke infrastrukture i naravno nabavci novih vlakova. I evo je takav jedan projekt ide svojim tijekom. Dobro je što se ovaj projekt nabavke novih 21 novi vlak financira uz pomoć europskih sredstava. Vrijednost tog projekta je negdje oko 850 milijuna kuna. I ovo su prva tri vlaka od tih 21. Tako da evo isključivo tri za prigradski prijevoz, tako da danas evo njime vozimo i svjedočimo da jedna domaća uspješna tvrtka koja je prošla na javnom natječaju koristi europska sredstva, znači ovo je jedna win-win situacija da tako kažem, budući da evo vlakove obnavljamo željezničku infrastrukturu, radimo nove vlakove, koristimo europska sredstva, a to sve skupa izvodi jedna domaća uspješna tvrtka kojoj čestitam i kojoj vjerujem da će i ostatak ovih 18 vlakova na vrijeme isporučiti i u tom smislu evo, hvala svima. Po čemu se razlikuje ova garnitura vlakova od dosadašnjih nekakvih modernih novih? Ovo su vlakovi koji su u skladu sa vremenom kojim živimo, bolje su sigurno od onih vlakova, znači plan je negdje imati 70 novih vlakova do 2025. Mi ćemo nakon ovog danas potpisati ugovor, ali o tome ćemo govoriti kasnije u Esplanadi, u dva nova baterijska vlaka, znači pratimo trendove i nastojimo i u prometu i u prometnoj infrastrukturi proizvoditi i stvarati takve vrijednosti i takve proizvode koji su u skladu s vremenom. Tako da ovo je elektrovlak, mi imamo veći dio pruga ovih glavnih, poglavito prigradskih, pograda Zagreba elektrificiranim. Neke projekte smo dovršili ove godine, to je obnova pruge Savski Marof Zagreb i Zaprešić Zabok, to je sve u funkciji tog prigradskog željezničkog prometa oko grada Zagreba, tako da evo, mislim da radimo dobru stvar, treba će još naravno strpljenja, uvijek nas ljudi to pitaju kad će željeznica biti onako kakva treba biti, kako je u drugim modernim evropskim svjetskim svijetu, ali to će nam trebati jedno određeno vrijeme i zato ćemo potrošiti puno sredstava, tu najviše koristiti europske fondove. Znači 10 godina će još građani čekati vlakove? Vlakove će imati prije. Odnosno željeznicu? Pa kompletan obnovljen željeznički sustav u cijeloj Hrvatskoj, otprilike 10 godina.